prijatelj kanala Nebo. I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati o gaming konfiguraciji do 500 eura. Neću previše da tupim, prošle nedelje imali smo računar do 400 eura i njega smo zasnovali na čemu? Na Ryzenu 3200, kako se sećate, pa da nije bilo pre dve nedelje, ali dobro. Ryzen 3200 i ovog puta je na mom izboru, tako da procesor Ryzen 3 1200. Nešto o procesoru, radi od 3.1 do 3.4 GHz, ima 8 MB L3 keša, troši 65 W, ima i 4 kora, znači quad core za gaming, više nego dobro. Što se tiče matične ploče, imamo dva izbora. Ukoliko ste gamer, uzet ćete slabiju ploču, a ukoliko ste overclocker i volite malo da se igrate sa klokovima, uzet ćete jaču ploču. Za ploče imamo dva izbora, imamo Asus Prime A320MK za gaming ploču, odnosno ploča da možete da se igrate na njoj, a za overclocking imamo Gigabyte AB350M Gaming 3, tu ploču ima Rački i on je zadovoljan sa njom i na njoj solidno može da se overclockuju Ryzen procesori, tako da na vama je da odlučite. Što se tiče rama, tu imamo jedan izbor, Kingston HyperX Fury 8 GB, 2666 MHz, cel 15 RAM, bolji RAM nego iz prošlog videa zato što je 2666 MHz, a mislim da je prošli put bilo 2133, tako da dosta unapređenja. Što se tiče grafika, i tu imamo dva izbora. Ukoliko ste više volite da overclockujete, da se igrate sa klockovima procesora, uzet ćete GTX 1050 Ti Gaming X verziju od MSI-a, a ukoliko volite da se igrate, uzet ćete GTX 1060 od 3 GB ZOTAC AMP verziju. Što se tiče skladišćenja, ovog puta opet nismo uzeli SSD, u sledećoj konfiguraciji bit će SSD, tako da bit će stvarno super, sledeća konfiguracija. Uzeli smo Toshiba hard disk od 1 TB, 7200 RPM-a, 32 MB buffer, generalno super hard disk. Toshiba hard diskovi su jedni od najkvalitetnijih. Napajanje i kućice uzet ćemo isto kao iz prošlog videa. Što tiče napajanja, uzet ćemo LC power od 600 W. Generalno pogurat će sve ovo što je navedeno ovdje u videu i realno nemate potrebu za ovaj računar, nemate potrebu za jačim napajanjem. I kućište MS Voyager kao iz prošlog videa, jednostavno možete sve spakujete, sve će vam stane, nije ni bitno kako izgleda kutija. Krenimo sa cenama. Računar za gaming koji sam rekao košta 518 evra, a računar za overclocking, kako sam ja to nazvao, košta 511 evra, tako da ko je skupio 500, ako ne može da skupi još tih 10, treba da skoči sa terase četvrtog sprata. Krenimo od procesora. Procesor košta 101 euro, znači idemo 101 euro kao i prošli put. Idemo dalje na matične ploče. Skuplja ploča košta 85 eura, odnosno ploča za overclocking, a dok jeftinija ploča košta 49 eura kao u prošlom videu. RAM 70 eura, slično kao prošli put, mislim da je prošli put bilo 69. E sad grafike, ukoliko idete na overclocking verziju, uzet ćete GTX 1050 Ti, ona košta 171 euro, 4 GB verzija, inače ako niste čuli, odnosno ako nisam rekao, 4 GB verzija, 171 euro, generalno ok cena za Gaming X od MSI-a. Što se tiče grafike za igranje, tu je GTX 1060 od 3 GB, ZOTAC verzija AMP, ona košta 214 evra. E sada, ukoliko ste u mogućnosti, vi slobodno uzmite jaču ploču i jaču grafiku. Izvinjam se što sam udario mikrofon, ali, znači, ako imate dovoljno tih novaca, još 40 evra da 550 platite računar, slobodno uzmite i tu grafiku, tako da računar će da vam bukvalno leti, overclockujete procesor i leteće sve. Cena hard diska je 40 evra, kao što sam rekao, hard disk je best buy, znači 7200 RPM-a, 32 MB buffer za 40 evra, terabajt hard disk. Napajanje kao iz prošlog videa, 32 evra i kućište 12 evra, tako da to je bilo to. Ovdje vidite računar koji je za gaming, a ovdje vidite računar koji je za overclocking, a jesam ga smislio, a? Jel sam napravio ja to lepo? Jesam, pa ne možete kažete da nisam. I eto ljudi, to je bilo to. U sljedećem videu na ovu temu vidjet ćete računar do 600 eura, a mi se vidimo. Ćao!